Hej bakeri, veliki pozdrav svima, ja sam Marko i danas ćemo raditi jedan odličan klasik. Radi se o Zahir torti, vjerujem da ste ju probali, da ju volite, ja ju svakako volim, čim se radi o čokoladnoj torti ja ju moram voliti. Ovo je onako jedan klasik koji možda zastrašuje samim time što je tako jedan poznat klasik, ali zapravo je izuzetno jednostavno. Radi se znači o običnom jednostavnom čokoladnom biskvitu između pekmez, gore čokoladna glazura, i nema tu nekakve posebne pameti, jako dobro, fino, ovo je provjeren i odličan recept. Svi su vam sastojci napisani dolje u opisu videa, da bi to vidjeli trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaži više. Ajmo krenuti. Krećem s bjelanjcima koje ću miksati na najjačoj brzini i kad se onako malo zapijene i dobiju na volumenu, onda počinjem lagano postepeno dodavati šećer. Cijelo vrijeme miksam, dok ne dodate sav šećer, a nakon toga naravno nastavite dalje miksati, dok ne dobijete čvrsti snijeg od bjelanjaka. Gotovi su kad se ovako lijepo drže i skrenete posudu, nigdje ne bježe. I sad možemo krenuti dalje na biskvit. Mogu iskoristiti ove mješalice od bjelanjaka, imam tu masac na sobnoj temperaturi, obavezno treba biti na sobnoj temperaturi. Prvo ga malo promiksam, onda dodam šećer u prahu i sad je to potrebno zamiksati u jednu glatku lijepu smjesu. Kad ste to promiksali, onda dodajem žumanjke jedan po jedan. Nakon svakog zamiksate. Dodao sam sve žumanjke i sad dodajem otopljenu čokoladu. To umiješate u smjesu, također dodam i malo vanilija ekstrakta. Dobili ste jednu lijepu čokoladnu smjesu i sad ću u nju dodavati bjelanjke koje sam prethodno izmiksao. Prvo dodajte jedan manji dio i onako malo grublje zamiješate da razblažite smjesu. A onda postepeno dodajete malo po malo bjelanjka i to lagano zamiješate. Znači stavite malo bjelanjka i onda okolo, kroz sredinu, odozdola prema gore, bitno je da ne istiskujemo previše te bjelanjke. Kad ste to lijepo blago umiješali, onda ću zamiješati u brašno još mrvicu soli. To zamiješam, dodam to brašno u prethodnu smjesu, dodat ću u dvije faze. Najbolje bi bilo prosijati, ali meni se nije dalo. Znači dodam jedan dio, zamiješam opet blago kao što sam i bjelanjke, tako i drugi dio brašna. I kad ste to sve lagano zamiješali, nemojte ništa pretjerivati. Gotovi smo sa biskvitom, dobili smo jednu jako lijepu smjesu. Prebacio sam u drugu posudu da izvažem, da podijelim na dva jednaka dijela. Vi to možete sve odjednom peći, podijeliti ovako na dva dijela, prvo ispeći jedan dio ako nemate dva kalupa, kako god vam odgovara. Znači ja sam raspodijelio u dva kalupa, to malo ovako rasporediti i onda se peče u prethodno zagrijanoj pečnici na 180 stupnjeva. Gotovi su nakon koji 15 do 20 minuta, čačkalica umetnuta u sredinu izlazi suha. Biskvit ili biskvita je najbolje nakon pečenja ostaviti u zgašenoj pečnici sa lagano otvorenim vratima još kojih 5 minuta da se to postepeno lijepo rashladi, da se ne ulekne, da ostane ovako lijepo ravan. I sad još dodatno skinemo ovu koricu gornju, nije nužno, ali je dobro to napraviti, vrlo se lako skida. Vidite kako to izgleda. Vrlo brzo sam to napravio i ljepše će nam onda sve prijanjati. I sada uzmete jedan biskvit, ja ga okrenem onako na opačke, na donju stranu, prema gore, dodajem pekmez, to razmažem posvuda. Stavite pekmeza koliko god želite i onda dodam drugi biskvit i njega također premažem. Ne samo gore, nego i stranice, znači posvuda premažite.
Sve sam lijepo premazao, zagladite stranice i onda ostavite u frižideru kojih 20 minuta da se to fino stisne i vrijeme je za glazuru. Ovo je maslac, čokolada i malo meda. U kutu ekrana će vam iskočiti ako vam treba detaljno kako se radi ova glazura, tako da si možete pomoći ako vam nisu dovoljni samo sastojci. Znači, to je jednostavno otopljeno i sad time prelijevam tortu. Ja u tome nisam dobar. Ako ste u tome dobri, onda ćete samo izliti i vi ste gotovi sa poslom, a ako ne, malo ćete si pomoći. E sad ovdje ja sam naravno zaboravio gdje mi je tanjur, pa sve ide naokolo. Znači, ovaj tanjur je dolje da bi hvatao viša glazure, pa ju možete opet iskoristiti. Pokupite ju i onda možete zagladiti neke nedostatke. Možete se, znači, pomoći sa dodavanjem glazure, ali najbolje bi bilo samo izliti i gotov posao, ako ste dobri u tome. Također možete malo popraviti, ali što više mrdate po glazuri, to je završni rezultat onako malo grbaviji. Kad je torta fino rashlađena, svakako temperirati da se ljepše reže. I vidite kako se to fino reže, lijepo izgleda i vrijeme za uživanje. Došlo je doba da se torta proba, već se fino rashladilo, a svakako uvijek kada režete tortu, onda ju treba temperirati. I kad ju se jede također, barem po mome. I sada ja probam. Super. Dakle, vrhunska torta, odličan biskvit, ja bih ga ipak još malo namočio, jer onda dobijete još na sočnosti, ja to svakako volim, vi kako želite. Znači, ovaj pekmez, glazura, nema tu šta biti loše. Jednostavno odlično, nadam se da ćete probati. Ako napravite, javite mi, pretplatite se na kanal ako još niste, jer besplatno je, pa zašto ne bi. I vidimo se sljedeći put. Hvala vam, bok.